Poštovani gledatelji Šibenske televizije, hvaljen Isus i Marija. Nalazimo se u predvečerju 23. nedjelje kroz godinu i želimo pročitati Evanđelje po Mateju koje će sutra biti navješteno u svim katoličkim crkvama. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Pogreši li tvoj brat, idi i pokaraj ga nasamo. Ako te posluša, stekao si brata. Ne posluša li te, uzmi sa sobom još jednog ili dvojicu, neka na iskazu dvojice ili trojice svjedoka počiva svaka tvrdnja. Ako ni njih ne posluša, reci crkvi. Ako pak ni crkve ne posluša, neka ti bude kao poganin i carinik. Zaista, kažem vam, što god svežete na zemlji, bit će svezano na nebu. I što god odriješite na zemlji, bit će odriješeno i na nebu. Nadalje, kažem vam, ako dvojica od vas na zemlji jednodušno zaištu što mu drago, daće im Otac moj koji na nebesima. Jer gdje su dvojica ili trojica sabrana u moje ime, tu sam i ja među njima. Riječ Gospodnja. Pročitani odlomak iz Svetoga Evanđelja po Mateju dolazi nam nakon Isusove prispodobe o izgubljenoj ovci. Sjećamo se toga događaja u kojem Isus govori dobrome pastiru koji ostavlja 99 sigurnih ovaca, a odlazi tražiti onu jednu izgubljenu. I kada je nađe, sav radostan stavlja je na ramena i nosi je kući. U ovome evanđelju koje smo čuli, Isus govori upravo o tome kako trebamo i mi biti dobri pastir, onome tko je izgubljen. U evanđelju smo čuli: pogreši li tvoj brat, idi i pokaraj ga nasamo. Ako te posluša, stekao si brata. Izgubljena ovca u našoj obitelji, u našem društvu je svako ko sagriješi teškim grijehom. Ako mi to primijetimo, pozvani smo otići i s njime porazgovarati, potaknuti ga da promijeni svoj način života. Grijeh je povreda ljubavi i zato je potrebna nova ljubav koja će nadoknaditi taj grijeh. Isus pokušava sačuvati osobu, čovjeka, tako da ga potakne na kajanje. Ne traži odmah da cijela zajednica osudi prijestupnika. Na drugome mjestu kaže: ako te ne posluša, pozovi još jednog ili dvojicu kao svjedoke. A tek onda na kraju cijelu crkvu koja već ima u sebi zakone koje je ta osoba prekršila. Često puta danas govorimo o društvu u kojem se nalazimo kao društvo individualizma. Svaka osoba ima pravo raditi ono što želi i time zapravo ograničavamo sebe da nikoga ne opominjemo, makar u toj svojoj individualnosti i griješio. No opet moramo reći, ako neko psuje, to je grijeh, vrijeđa ljubav osobe s kojom razgovara, vrijeđa samoga Boga. Ako neko širi laži o drugome, vrijeđa ljubav prema drugoj osobi. Ako dvije osobe žive zajedno prije braka, kao da su već vjenčani, također povrijeđuju ljubav međusobnu i prema Bogu koju sadio u njih. I zato nas poziva Isus da u ljubavi opomenemo svoga brata, sestru, prijatelja, kako bi ostavili taj grijeh. Nedavno sam razgovarao s jednom majkom čiji sin je otputovao u drugi grad raditi. I za vrijeme prvoga velikoga odmora, nakon nekoga dana, došao je sa djevojkom. Nakon par mjeseci htio doći sa drugom djevojkom, tada ga je mama opomenula i rekla da to nije u redu. Ako već ima djevojke, neka s njima živi, neka se s njima zabavlja u gradu, ali ne može dolaziti kući svaki par mjeseci da voditi drugu djevojku. To nije kršćanski, to nije moralno. Mladić se i naljutio, otišao od kuće, ali je prihvatio opomenu, nakon nekog vremena se i zaručio i vjenčao. Evo ovdje možemo vidjeti primjer kako se neko usudio opomenuti svoga bližnjega, makar je mogla ostati ta majka bez sina koji se mogao naljutiti za cijeli život i ostaviti je, ali je ipak htjela sačuvati njegov obraz i njegov moral i njegovu vjeru. Upravo kao što sam rekao, grijeh povrijedi ljubav, ali svako od nas je pozvan u ljubavi pristupiti drugome i obnoviti tu ljubav u njemu. Tek na kraju, ako osoba odbija popraviti svoj put, treba pred zajednicom iznijeti njegov slučaj i ostaviti ga. Evo Isus ovdje kaže: neka ti bude kao poganin i carnik, dakle onaj koji nije Židov, onaj koji je izdvojen od društva.
ali to treba biti tako jasno učinjeno da on zna da je to zbog njegovoga prijestupa i grijeha. Tek kada se ispravi, onda može ponovno ući u zajednicu vaše ljubavi. To je potrebno kako bi sama osoba osjetila da stvarno nije u redu to što čini. Jer ako u ovom individualiziranom svijetu popuštamo i grijesima drugih osoba, onda popuštamo i samome đavlu koji uništava cijelo naše društvo. Svakako, Isus od nas očekuje ljubav, da u ljubavi to činimo. Na kraju odlomka Isus govori gdje su dvojice ili trojice u moje ime i ja sam s njima. Na prvo mjesto stavlja zajedničku molitvu za one koji su u grijehu i za one koji su u potrebi. Pa braćo i sestre, nastojimo se okupljati kao dvoje, troje, dakle već u svojim obiteljima i zajedno moliti za one koji su izgubljene ovce. Amen.